Izrazito hladan dan spriječio je naše poznate i slavne da prošetaju po zagrebačkoj špici. Iako je sunce sjalo, jak vjetar ispraznio je terase kafića u centru Zagreba. Samo najhrabrije i najupornije minus na termometru nije spriječio da dođu po svojih 5 minuta pred kamerom. Čini se kako smo ipak precijenili naše sposobnosti nalaženja poznatih faca i u najskrivenijim dijelovima zagrebačkih ulica, no kad smo već na izmoku snaga htjeli odustati, naletjeli smo na Tanju Tomić koja je sa sinom i prijateljicom došla nešto prigristi. Tanja nije bila raspoložena za davanje ikakvih izjava, a to je dala na znanje pokazavši fotografu srednji prst. Mami Tanji u tome se pridružio i sin, te su zajedno pokazali koliko im smeta prisutnost kamera. Zanima nas zašto se Tanja odlučila prošetati špicom ako nije htjela da je se snima, kad je opće poznata stvar da fotografi i snimatelji subotom popodne haraju špicom. One koje vole raditi show gdje god da se pojave, zasigurno su Slađa i Đana. Cure su se na motoru veselo provozale po centru grada, te ih nikakva hladnoća nije mogla omesti u svojoj namjeri da se ludo zabave. Nije nas začudilo kad smo sreli Jadranku Kosor. Ovu snažnu političarku malo hladnoće sigurno ne može slomiti.